vaš će zadatak biti vratiti jednog od njih 5 u igru. Kristina, zahvaljujući ova 3 džentlmena, vraćaš se u igru. Vas je trenutno 6, broj će sad past na 5. Kristina, tvoja odluka je da moraš izbaciti nekoga iz konoigara. Nekoga moram izabrati, tako da, Martino, žao mi je. Natjecatelji gađaju kantu onoga kojeg žele izbaciti Ostala. Dobro, ostala. Pala, Domagoj, za tebe su ove igre završene. Dragi natjecatelji, dobrodošli u finalnu epizodu. Povezat ćemo se malo sa Konovizijom koja je počela upravo na ovoj bini 2018. godine. Tijekom 3 godine koliko se Konovizija održavala na Grudi, nastupila su 54 natjecatelja koji su ovdje demonstrirali svoje pjevačke sposobnosti. Neki su bili impresivni, neki ne baš toliko, ali uvijek je bilo važno sudjelovati. Kike to možda i najbolje zna. Međutim, manje je poznato je da Konovizija trebala biti samo dio zabavnog programa koji se trebao zvati Konofest. Ostala 2 dijela trebalo su biti kulinarski show Konošef i dobro poznata, pogotovo u to vrijeme, Konoteka. I upravo je to naša sljedeća igra jer ćemo uskrsnuti uvijek omiljenu Konoteku. Stoga vas, dragi gledatelji i dragi natjecatelji, prepuštamo ruke osnivaču i voditelju Konoteke i mom dragom prijatelju kojeg gledatelji Konoigara nestrpljivo očekuju već od prve epizode. Cijenjeni gledatelji, dobro večer i dobro nam došli u Konoteku unutar Konoigara. Da u Konavlima nije sve u snazi, snalažljivosti i spretnosti, pokazat će nam večeras naši natjecatelji. Naime, oni će se večeras natjecati u čemu drugom nego u znanju. Vidite kako su oduševljeni s ovim što sudjeluju večeras u ovom kvizu i evo nestrpljivo čekaju njegov početak. A koje su to igre u kojima će nam naši Maro, Kristina i Ivica pokazati što znaju? To su dane pitalice, uvijek su bile popularne u našoj Konoteci, dakle večeras ćemo ih imati 20 i, dragi moji, za svaki točan odgovor dobijate 1 bod. Nakon toga slijedi nam igra Najbrži prst, gdje će naši natjecatelji pokazati svoju brzinu prijavljivanja na pitanje. Takvih pitanja biti će 12, točan odgovor nosi 2 boda, a netočan vam ne oduzima ništa, tako da slobodno se prijavljujete. Od ove iduće igre jedino se nadam da neću ispast baš nepametan, da ne govorim grube stvari i nadam se prolasku dalje. Inače, volim kvizove, igram i obično kao rezervni igrač, znači da me ekipa zove ako im otpadne netko iz stalne postave. Obično rasturim 2 kategorije, prva je glazbena, a druga je hrana i piće. To vam je ono kad dođete pa dok drugi odgovaraju vi jedete i pijete. Pa očekivam, s obzirom na svoje neznanje, da ću proći ove igre, ali potpuno mi je svejedno jer izbacio sam Palu, tako da više manje samo igra na sreću. Dakle, krećemo sa dane pitalicama. Jeste spremni? Ne. Treme nema. Da. Kristina malo, ali mala trema je poželjna, naravno. Krećemo sa prvim pitanjem. Bordoška juha je najpoznatiji gurmanski specijalitet kojeg možete isprobati u francuskom gradu Bordeaux. Da ili ne? Ne i uistinu svi ne, svi 1 bod. Iako je nastala u Bordeauxu, bordoška juha je fungicid koji se koristi za suzbijanje gljivičnih i bakterijskih bolesti na biljkama poput vinove loze, voćaka i povrća. Drugo pitanje. Oliver Dragojević je nastupio na Cavtat Festu 1988. godine. Da ili ne? Svi ne, a točno je da. Na festivalu održanom u hotelu Croatia, legendarni Oliver nastupio je sa pjesmom Rodila se čer, tako klasično konavovski. Osim Olivera, te godine su među ostalim nastupili i Jasna Zlokić, Tomislav Ivčić, Krunoslav Kićo Slabinac i naravno Tereza Kesovije. Idemo na treće pitanje. Tradicionalno su dulje, veće verižice nosile udane, a kraće i sitnije neudane žene. Da ili ne? Moramo se nešto odlučiti. Dulje, veće,
Idemo dati odgovor. Da, ne, da, a točno je da. Točno je da, znači Maro i Ivica, verižice su muškarci davali svojim voljenim ženama ili djevojkama, oni to znaju naravno. Bile su simbol nježnosti, pažnje i predanosti. Momci, točno je tako. Tako je, tako. Idemo na 4. pitanje. Na području bivše Jugoslavije, osim četvorka, Renault 4 bio je poznati kao mali div. Da ili ne? Da i uistinu svi da i svi točno. U Kolumbiji je, zamislite, bio poznat kao vjerni prijatelj, u Španjolskoj 4 limenke, ne znam zašto, a u istočnim dijelovima Afrike kao duh. Možda zato što ga nije bilo tamo. Idemo na 5. pitanje. Zdravičar izgovara zdravicu na početku proslave, dakle mislimo na konavosku svadbu. Da, ne, a točno je ne. Točno je ne. Bravo Ivica, mislim da je on točno odgovorio, jeli? Izgovara je u središnjem dijelu proslave, a uzvanici stoje na nogama s čašom vina u rukama, te aktivno sudjeluju, odgovarajući zdravičaru s amen, da Bog da, naravno. Dakle, trenutno bodovno stanje, Maro 3 boda, Kristina 2, Ivica 4. Idemo na 6. pitanje. Konovizija 2020. godine je jedina konovizija koja imala i polufinalnu večer, da ili ne? Joj, sjećam se kad sam morao i polufinale voditi, trpit Tonija 2 sedmice za red. Da ili ne, 2020. Ne, svi točno. Jedina konovizija koja imala polufinalnu večer održana je godinu ranije, 2019. i na toj drugoj konoviziji pobjedu Mikulićima donio je Toni Mostahinić. Idemo na 7. pitanje. Ana Pulić je najpopularnija konavoska influencerica, da ili ne? Naravno, poslije mene je to. Da, svi točno. Poznata kao Annie XOXO, na Instagramu ima 124.000 pratitelja, a na TikToku čak 640.000. Njezine savjete o čišćenju kuće prati čak i naš Toni Čejović i zato je Toni tako uspješan u usisavanju, peglanju, brisanju prašine i ostalim kućanskim poslovima. Idemo na 8. pitanje. Mandragora, biljka koja raste na južnim obroncima snježnice, spominje se i u Harryu Potteru, da ili ne? Zanimljivo. Ne, da, a točno je da. U knjizi Harry Potter i Kamen mudraca korijen mandragore ima izgled malog čovjeka kada sazri, njegov plač pri presađivanju može biti fatalan za slušatelje, pa se u radu s njim mora koristiti zaštita za uši. Kako god. Idemo na 9. pitanje. Nikolina Grmoljez je bila prva mis Konavala u povijesti, naravno prva mis Konavala u povijesti Konavala. Da ili ne? Zašto ćemo se odlučiti? Probajte se sjetiti izbora za mis Konavala. Mislim da je to bilo u Pridvorju. Da, ne, a točno je ne. Točno je ne. Izbor mis Konavala održan je samo 2 puta, oba puta u Pridvorju. Nikolina Grmoljez, danas Manjak, pobjedila je na drugom izboru 2008. godine. Godinu ranije Mihaela Novak iz Čilipa postala je prva mis Konavala u povijesti. U svakom slučaju čestitamo i Mihaeli i Nikolini. I sada idemo na 10. pitanje. KUD Čilipi je osnovan 1954. godine pod nazivom Kulturno-prosvjetno društvo Vladimir Nazor. Da ili ne? Svi ne, a točno je da. Točno je da, inicijativa za osnivanje društva potekla je od grupe mještana u vrijeme kada su se ljudi u Čilipima okupljali ispred crkve u prostorijama seoske blagajne i kada su osnivanjem društva željeli potaknuti organiziranje kulturnog života u mjestu. Naravno, čilipski KUD fenomenalno uspješan i dan danas. Da vidimo kako stojimo nakon pola prve rubrike. Maro 5, Kristina 5, Ivica 8. Svi smo još tu negdje, naravno svi ste odlični, solidni. Ivica u blagoj prednosti, ali Maro i Kristina sve se to da stići. Idemo na 11. pitanje.
Mjesečnik Kult pokretača Tonija Čeovića, čiji je prvi broj izašao 2006. godine, prvi je i jedini časopis s područja Konavala od osamostaljenja Hrvatske. Da ili ne? Dakle, dobro pazite, prvi i jedini časopis s područja Konavala od osamostaljenja Hrvatske. Svi se sjećamo jako uspješnog Kulta i tako nam je žao što više ne izlazi. Ne, i to je točno, iako će zauvijek biti zapamćen po naslovnicama sa polugolim atraktivnim djevojkama, Kult nije bio prvi, pa samim tim ni jedini časopis područja Konavala, ta čast pripala je Lovorskom listu pokretača Vlaha Muja, čiji je prvi broj izašao 2003. godine. Ukupno su izašla 4 broja magazina koji se bavio aktualnim konavoskim temama. Pitanje broj 12. Borna Butijer, poznati hrvatski fitness influencer, je porijeklom iz Drvenika. Da ili ne? Naravno, mislimo na ovaj konavoski Drvenik. Ne, da, a točno je da. Kristina i Ivica, dakle fitness influencer, osobni trener i osnivač brenda FitZone Borna Butijer jest porijeklom iz Konavala, točnije iz Drvenika. Ipak češće ćete ga vidjeti u Moluntu gdje uživa u ljetu i kavi koju mu spravi Jure Ljubenko. Pitanje broj 13. Košarka je u Konavlima posebno bila popularna 70-ih kada su u mnoga konavoska mjesta imala svoj klub. Jedan od tih klubova zvao se Young Boys. Da ili ne? Dakle, košarka u Konavlima 70-ih. Da li se jedan od tih košarkaških klubova zvao Young Boys? Ne, da, a točno je da. Young Boys nije samo ime švicarskog nogometnog kluba iz Berna, već je bio naziv košarkaškog kluba iz Dunava. Evo, moram priznati, jedan jako zanimljiv sportski podatak. Pitanje broj 14. Pazite dobro. Facebook grupa Zava za Konavle pokrenuta je 2019. godine. Da ili ne? Dakle, Zava za Konavle, vrijeme pokretanja, da, ne, a odgovor je ne. Naime, grupa Zava za Konavle, koja je postala nezaobilazan dio društvenih mreža, u lipnju iduće godine slavi 10 godina od osnutka. Pokrenula ju je 2016. godine naša dobra vila Kate Bećir. Čestitamo grupi. Ta grupa je uistinu etablirala Konavle visoko u svijetu društvenih mreža interneta, tako da naravno svim administratorima, članovima čestitamo na to. Idemo na pitanje broj 15. Alka se svojevremeno održavala u sklopu proslave Svetog Vlaha. Dakle, naravno ne mislimo na Sinjsku alku, nego na igru nalik Alci. Da li se svojevremeno održavala u sklopu proslave Svetog Vlaha? Da ili ne? Ne, da, a točno je da. Da, prvo spominjanje Alke u Dubrovniku je već iz 1383. godine, održavala se sve do velikog potresa 1667. Osim 3. veljače, svake godine održavala se i 5. srpnja na blagdan ruke Svetog Vlaha. Pitanje broj 16. Vjerujem da ono neće biti teško. Mona Lisa je vrsta krtole, krumpira, koja je posebno popularna u Konavlima. Da ili ne? Da, i uistinu da, Mona Lisa nije samo najpopularnija slika na svijetu, već i uz lisetu, jerlu i tako dalje, jedna od najpopularnijih vrsta kartole u Konavlima. Mona Lisa je naziv pjesme popularnih Barbica, Barbica Brothers, čiji spot najavljuju posljednjih 10 godina. Nadamo se da ćemo ga uskoro i vidjeti. Idemo na pitanje broj 17. Ivo Cvjetković je nakon nastupa na Konoviziji 2018. godine iste godine pobjedio na Konoteci, dakle na kvizu znanja koji se tad održavao. Ne, da, ne, a odgovor je ne. Točno je da je konavoski Danijel Popović nastupio 2018. godine i na Konoteci, ali nije pobjedio, tamo je bio treći, pobjedu je odnio Ante Tonči Đurković.
Još 3 pitanja do kraja prve rubrike. Idemo na pitanje broj 18. Prema posljednjem popisu stanovništva, općina Konavle ima 8607 stanovnika. Godine 1900. imala ih je čak 10.701. Pazite, dakle 1900. 10.701 stanovnik, da ili ne? Ne, da i uistinu da. Od kad se vodi popis stanovništva, 1900. godina je bila godina s najvećim brojem stanovnika. Zanimljivo, 2001. godine imala ih je 8250, najmanje. Pretposljednje 19. pitanje. U Cavtatu je za vrijeme Rimljana postojao amfiteatar u kojem su se održavale gladijatorske borbe. Da ili ne? Što mislite? Da li je Cavtat imao svoj amfiteatar sa gladijatorskim borbama, gladijatorima, lavovima, robovima? Gdje bi to moglo biti? Možda negdje na Mećajcu? Prema Zvekovice viču iz publike. Da ili ne? Idemo odgovoriti. Da, ne, a točno je uistinu da. Dakle, Rimljani su na mjestu Cavtata imali svoju koloniju koju su nazvali Epidaurus. Iako ne postoje čvrsti dokazi, vjeruje se da je izvan gradskih zidina postojao i rimski amfiteatar u kojem su se priređivale i gladijatorske igre. Posljednje 20. pitanje u Dane pitalicama. Zvuci Jadrana, Kamen Mali i Grom su nekad poznati glazbeni sastavi iz Cavtata. Da ili ne? Da, ne, točno je ne. Zvuci Jadrana, poznati po Jakši Boškoviću, Kamen Mali, u kojem je među ostalim svirao pokojni pobjednik Konovizije Ivo Kordić, jesu grupe iz Cavtata, dok je Grom osnovao Frano Šmanjak i to je grupa z Grude. Evo ga, nakon 20 Dane pitalica da vidimo i bodovno stanje. Ivica nam je na prvom mjestu sa 17 bodova, slijedi ga Kristina sa 12 i odmah tu je i Maro sa 9. A sada ćemo se kratko posvetiti našem sponzoru. Dobrodošli na Kono Kviz. S nama su ovaj put pobjednici Konovizije Maris i Marko. Maris, Marko, dobar večer. Krećemo sa rubrikom Najbrži prst, a tema je OT5, zabavna strana bankarstva koja ti donosi super pogodnosti. Pa krenimo. Prvo pitanje, što je OT5? Maris? OT5 je besplatan program vjernosti OTP banke u kojem bodove mijenjaš za nagrade. Točno, 1 bod za Maris. Idemo dalje, drugo pitanje. Bodovi se skupljaju, pazite sad, kroz razne aktivnosti poput beskontaktnog plaćanja, korištenja debitnih, prepaid ili kreditnih kartica i, nadopunite rečenicu, online plaćanje računa, podizanje gotovine, ispunjavanje kratkih i zabavnih kvizova. točno, bod za Marka. Idemo dalje, treće pitanje. Što još nudi OT5? Maris? OT5 nudi još rođendanske bodove, nagrade za preporuke, pa čak i da bodove pošalješ prijateljima. Točno, još 1 bod za Maris. Marko, pazi, ovo pitanje može biti odlučujuće. Kako se registriraš za OT5? Registriraš se putem OTP Go aplikacije, potrebno je samo nekoliko trenutaka i odmah skupljaš bodove. Točno, imamo nerješeno 2-2, znači idemo u bonus pitanje. Ko pogodi, pobjednik je kviza. Tko je bolji voditelj? Toni Čović ili Jure Magud? Jure Magud. A nakon uzbudljivih Dane pitalica slijedi nam i trenutak odluke u igri Najbrži prst. Dakle, naši igrači Maro, Kristina, Ivica sada moraju biti i brzi, a moraju i znati. Onaj ko najbrže stisne taster, taj će imati priliku prvi odgovarati na pitanje, naravno koje mu postavimo. Za točan odgovor dobijate 2 boda, netočan odgovor vam ne oduzima ništa, znači slobodno možete i riskirati u ovoj igri. Dakle, krećemo. Koje od ovih konavoskih mjesta nikad nije osvojilo Konoviziju? Molunat, Drvenik, Čilipi, Močići ili Gruda? Koje nikad nije osvojilo Konoviziju, reći će nam Kristina. Znamo li? Drvenik. Netočno. Prelazimo na Ivicu. Ivica? Močić. Netočno. I na kraju idemo na Mara. Maro? Ostale su Čilipi. Čilipi, točno. Bravo Maro, 2 boda.
Dakle, Moluntu je pobjedu donijela Stela Metković, Drveniku Ivo Kordić, Močićima Marko Pavković, a Gruda je pobjedila čak 2 puta, zahvaljujući Jeleni Šmanjak i Maris Barišić. Grudski vječni rivali Čilipljani za sada su na 0, što ne znači da će tako ostati. Idemo dalje, pitanje broj 2. Kako se zvao najbolji partij u Konavlima i šire koji se između 2012. i 2019. održavao u Moluntu? Javio nam se Maro. Kuka partije. Projekt Kuka možemo priznati, bit je Kuka, ovaj fantastičan partij koji je privlačio 1000 ljudi, održavao se do 2019. Nažalost, korona je spriječila održavanje te nesretne 2020. te od tada fantastična Kuka više nije održana. Nadamo se da će se jednog dana ponovno vratiti. Bravo Maro, za sada 4 boda u ovoj drugoj rubrici. Idemo dalje na 3. pitanje. 4 sela su po 2 puta osvajala naslov pobjednika turnira konavorskih sela u nogometu. Čilipi, Zvekovica, Dubravka i Obod. Koji od njih je najviše puta igralo finale? Javio nam se opet Maro. Dakle, ko je najviše puta igrao finale? Dubravka. Netočno. Idemo na Ivicu. Zvekovica. Zvekovica je točno, 2 boda za Ivicu. Zvekovica je čak 5 puta bila u finalu turnira konavorskih sela u nogometu. 2 puta su uspjeli pobijediti 2016. i 2017. godine, nakon što su oba puta pobjedili Popoviće. Zanimljivo, između 2015. i 2018. nastupili su u 4 finala za redom. Bravo za Zvekovicu. Pitanje broj 4, opet jedno sportsko pitanje. Pod kojim imenom je 1921. godine osnovan današnji NK Slaven z Grude? Javio nam se Ivica. Grom. Grom, točno, 2 boda za Ivicu. Prvu loptu je 1918. na Grudu donio Marko Radonić. 3 godine kasnije osnovan je Grom. Prvi predsjednik bio je dr. Niko Glavić, samo godinu kasnije, 22. ime je promijenjeno u Slaven. 5. pitanje. Koje mjesto u Konavlima ima najviše crkvi? Hoće li se iko prijaviti? Hoće, da vidimo. Ivica kao prvi. Čilip. Nije točno. Kristina? Cavtat. Ni to nije točno. Maro? Dubravka. Ne, pazite, Zastolje. U ovom mjestu ima ih čak 5, odnosno u prosjeku 1 crkva ili crkvica na 30 stanovnika. Pitanje broj 6. Konavle su poznate po folkloru. Kako se zove najstariji ples? Javio nam se Maro. Konavolsko potkolo. Potkolo je točno, 2 boda za Mara. Ne samo da je najstariji ples Konavala, nego i cijelog dubrovačkog područja povezan je sa svatovskim običajima. Evo nas na pola druge rubrike, pa da vidimo bodovno stanje. Ivica 21, Maro 15, popeo se na ljestvici, Kristina 12. Ali još je 6 pitanja, dakle punih 12 bodova. Idemo na 7. pitanje. Pazite dobro, jedno konavolsko tehničko pitanje. Kako se zove dio motokultivatora koji služi za miješanje zraka i goriva kako bi motor ispravno radio? Dakle, dio motokultivatora u kojem se miješaju zrak i gorivo radi ispravnog, naravno, rada motora. Javio se Ivica. Auspuh. Nije auspuh, pa Maro. Cincilator. Neće biti ni poznati cincilator. Kristina se nije javljala, pa ću reći ja da je to karburator. Sastoji se od komore, membranskog sklopa, mlaznica ili ti dizni za gorivo i zrak te rasplinjača. Pitanje broj 8. U koju rijeku se ulijeva riječica Konavočica? Kristina? Pa Ljutu. U Ljutu, točno Kristina, 2 boda za tebe. Ljuta je jedna od brojnih rijeka koja izvire kao dio Trebišnjice, rijeke Ponornice koja ponire u Popovom polju u Dubrovačkom zaleđu. 9. pitanje jako nam je uzbudljivo. Kada stari Konavljani kažu u dimu, što s time misle? Ivica? U dimu znači naudilo mi je. U dimu, smetamo. Smeta mu, škodi mu, točno 2 boda za Ivicu. Dakle, kada nekome nešto ne čini dobro, udi mu alkohol, udi mu punjena paprika i tako dalje, i tako dalje. Jao, kome udi mu punjena paprika?
Još samo 3 pitanja su do kraja. Dakle, to je 6 bodova, ako se ne varam, ako još uvijek sam dobar u matematici, ne znam koliko, ali eto. Pitanje broj 10. Magazin Kult, opet o kultu, na naslovnici imao mnogobrojne prelijepe djevojke s područja naše županije. Koja djevojka je bila na naslovnici rekordna 4 puta? Dakle, vjerojatno je riječ o nekoj konavoskoj djevojci. Ako mogu, evo malo i pripomoći. Javio nam se, mislim, Ivica. Sanja Metković. Sanja Metković, evo ga, ko je pratio i kult i naravno ljepotice u kultu. Sanja je bila prava kultova muza, ili ako pitate Tonija, kult jednako je Sanja Metković. Zanimljivo, Sanja je starija sestra Domagoja Metkovića, koji je, eto, nažalost, ispao u prethodnoj igri. Pretposljednje pitanje, 11. Smatra se da ime Konavala dolazi od konavoske riječi kanalis, koja u prijevodu znači što? Javio nam se Maro. Marihuana. Neće biti marihuana. Nije kanabis, nego kanalis. Onda Ivica. Kanal. Kanal, točno Ivica, smatra se da ime dobio, Konavle dobile po rimskom vodovodu dugom preko 23 km izgrađenom u 1. stoljeću. E sad, pazite posebno Maro i Kristina. Prije nego što pročitamo posljednje pitanje, recimo da je Ivica nekako već i osigurao to prvo mjesto sa 27, ali evo Maro 15 i Kristina 14. Zadnje pitanje. Kako se zove Konavoka koja je prošle godine u Benkovcu izabrana za najsimpatičniju seosku ženu Hrvatske? Dakle, mis simpatičnosti, odnosno gospođa simpatičnosti, najsimpatičnija seoska žena Hrvatske, a dolazi iz Konavala. Znamo li? Ivica se smije, ali to nam nije dovoljno. Svi nas se smiju, moramo onda reći da je to, odgovoriti ću ja. To je Tija Gleđ, majka 5 djece iz Gunjine, uspješno vodi OPG mješovite poljoprivredne proizvodnje, pomaže svome suprugu Nikši, a laskavom titulom okitila se na izboru za najuzorniju seosku ženu. Evo, dragi natjecatelji, hvala vam. Pogledajmo kako je to na kraju završilo. Čestitke Ivici na prvom mjestu sa 27 bodova. Nakon toga drugi nam je Maro sa 15 bodova i treća Kristina samo bod manje. Nakon prvog kruga sam stvarno mislio da sam gotov, da neću više stignut, ali nakon neke malo sreće u prvom pitanju i kasnije projekt Kuki na kojem sam bio svaki put skoro, ja mislim, sam vidio da se može to izvući i eto, hvala Bogu, ja se nadam da će biti više sreće u finalu. Pa dobro, pitanja su bila onako dosta više na starinskom bazi, tako da se tu osvrnulo neko pamćenje iz davnih davnina i solidno prošlo. Pa evo baš razmišljam blažena među muškarcima do zadnjeg trenutka da mi je neko rekao da ću zabiti gol na penalima i pobijediti Naboča, a ispast na kvizu znanja, rekla bi mu da je lud, ali evo, tako je jednostavno ispalo. Mislim, bilo je za dlaku, što je sjes. Premalo je bilo pitanja vezanih za glazbu i nije bilo tratamenta i zato sam malo vjerojatno spora bila. Ovo mi je najteže reći, Kristina, za tebe su Kono igre završene. Moraš nas napustiti. Momci, čestitam vam na sjajnom znanju i što reći, pofajtajte se junački u toj završnoj igri i neka pobjedi bolji. A prije same završnice posjetimo Ivicu i Mara u njihovim rodnim mjestima. Pa i prijavio sam se igrom slučaja, znači prijavio me Toni Čejović. Zvao me mogli se prijaviti da mi ispo jedan čovjek. Iskreno prijavio sam se isključivo radi Domagoja Metkovića, jer od kad se znam uvijek postoji neko rivalstvo i to mi je dalo snagu da se prijavim i da krenem 100%. U startu nisam ništa vele očekivao, a onda kasnije kad sam vidio iz igre u igru da mogu i da mogu parirati mnogima, nisam baš očekivao finale, ali jesam se vidio daleko. U najboljem sjećanju su mi bili Renault i igra skrivača. Pa zato što je davalo najviše adrenalina.
i zahtijevalo je najviše i taktike i fizičke spreme i svega ostalog. Najteži i najgori trenutak u cijelim igrama je bilo i moje izbacivanje Domagoja na bočama u Lovornu. Ubilo me iskreno. Nisam to htio, nisam ni očekivao, ali kad dođe 1-1 sva gleda sebe. Pa ne znam, pošto smo dva muška, očekivao bi možda neku pravu fajtersku borbu, pa ako osta. Prijavio sam se, bili smo negdje vanka i onda su mi rekli prijatelji, ja mogu se prijaviti, ako osvojiš da nam platiš kuću za momačku. I onda sam rekao, ajde, probat ću pa što bude. I nakon već prva 2 kruga vidio sam da mogu daleko dogura, ali sad da ću doći do samoga kraja, to nisam očekivao. Najlakša ili najzanimljivija mi je bila kako se zove, escape room. To mi je bilo baš zanimljivo zato što je trebalo se malo uključiti mozga i svega. I malo možda sreće neke, da neke stvari vidiš koje si trebao vidjeti, a neki nisu gledali što su već imali otvorili. A najlakša mi je bila po meni Crna kraljica. Mislim, nekima nije bila laka, a meni je bila baš prelagana. Nakon nekih igara mi je stvarno došlo u glavu, pa ako se nastavi ovako možeš do kraja i možeš ovo osvojiti. Ali eto, na nekim igrama sam se stvarno mislio da ću ispast. Kao na primjer na bočanju, jer inače igram ovako amaterski boče. I onda vidio sam i na penalima gdje su mi bile neke igre koje ja se bavim njima, sam se za dlaku provukao. I onda sam stvarno mislio da ću na tako nekim igrama koje su moje, da ću ispast. Ali kad sam to prošao, onda neke ove igre nisu mi bile uopće teške. Ivica je iskreno jedan od težijih. Znači on i Domagoj, njih se isto smatrao da će biti u finalu. Eto, Domagoja nisu, malo ga nije sreća pomazla pa je izgubio. A kad je bio kviz, mislio sam da ću ja ispast, da će Kike i Ivica igrati finala, ali eto već kad sam došao, Ivica je stvarno težak protivnik i ništa, poželit ću mu sreću, ali nade se svojoj pobjedi. 25 natjecatelja je počelo kono igre. Nakon 5 epizoda i 11 izazova, broj natjecatelja je pao na samo 2. Posljednja 2 preostala natjecatelja još samo 1 korak, ali onaj najteži dijeli od pobjede i glavne nagrade. Posljednji izazov, nakon kojeg će jedan od njih poći kući praznih ruku, a drugi s nagradom OTP banke od 2000 eura. Nakon 11 igara u kojim ste pokazali svoje sposobnosti, svoju snalažljivost, brzinu i upornost, sve se svodi na ovo, na sreću. Jedan i drugi ste zaslužili svoje mjesto u finalu, zaslužili ste pobjedu i onda mislimo da je najpoštenije da odredi sreća. Na stolu pokraj vas imate 7 kovčežića, u jednom od njih je nagrada, drugi imaju poruku razočarenja. Izvlačit ćete redoslijedom na osnovu prethodne igre. Prvi će Ivica, nakon toga Maro, opet Ivica i tako sve dok jedan od vas ne izvuče dobitnički kovčežić. Natjecatelji, jeste li spremni za posljednju igru? Ne. Očekivano. A što očekivam od ove igre? Ne znam ništa što bi točno rekao. Nadam se da ću imati sreće, ako ne, ovo je Toni namjestio za konavljanje, jer sam ja župljanin, pa onda ne bi bilo u redu da župljanin osvoji prve konavoske igre. Pa nemam pojma uopće što očekivam od ove igre. Samo ono što sam najmanje očekivao sam Brajla u finalu. Mislim da je Toni pogodovao manjinama, tako da evo, potrudit ćemo se osvojiti te finale. Sretno vam, Ivica, izvoli prvi. Sreća pa što bude. Tako je. Evo Toni, ovo je za tebe. Dobro. Ivica, prva nije bila sreća. Maro, tvoj je red, izvoli. Rekao sam ti ja da nema sreće. Rekao je paleci, peci, pec, pa treća. Još jedna za Toni.
Ivica, kaže se treća sreća, sad je svakim idućim krugom veća šansa da ćete dobiti. Ovaj za mene. Maro, imaš ideju koju ćeš iduću? Nemam pojma šta imam. Evo šans koliko? 25% sad. Da. Sve sam ti omogućio. Imam 25% za pobjedu, a 75% za fali. Pa vidit ćemo. Isto. Za mene. Oho. Šanse su sad 33%. Osmijeh na licu Ivice je veći. Ivica, da pokušaš možda ono što si pokušao kad je bilo mito na onoj igri, pomirisat. Mito i Njuh korupcija te prošli mi dobro. put pokazao ispravnim. Stvarno postaje napeto. 33%. Nismo mogli zamisliti napetije. Maro, tvoje iduće, ali ne znam jesi li svjestan. Ovo je najveća šansa što je moraš dobiti. Ako ne bude dobitni tvoj Kovčežić, pobjednik Ivica. Idemo Maro, koji je tvoj? Sretno pa šta bude. Eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala vjeverica, eci, peci, pec. Napetost na vrhuncu. Bravo, Maro. Evo ga! Maro je Župljanin, pobjednik prvih Kono igara. Nismo ni mogli zamisliti da će zadnja igra biti ovako uzbudljiva. Bravo, kralj. A Maro je na kraju taj koji odnosi glavnu nagradu. Maro, evo rekao si nije Župljaninama suđeno, na kraju Župljanin odnio pobjedu. Kakav je osjećaj? Pa, išao sam nekom srećom ko što je Pala u onoj igri Eci, peci, pec. Imao sam danas dovoljno sreće. Žao mi Ivica, ali šta ću? Lutrija čista. Ivica, ti izbacio Domagoja, a evo on sad Domagojom metodom došao do pobjede. Žao mi je Ivica, i ti si zaslužio pobjedu, ali pravila igre su takva. Za tebe je Kono igra završila. Često. Hvala. Čast mi je čestitat prvo finalistima, onda posebno Maru koji je očito pokazao uz neke potrebne vještine, imao i potrebnu sreću. Neizvjesno je bilo do samoga kraja, Maro, i evo u ime OTP banke ja bi ti uručio ovu nagradu. Nadam se da ste klijent naše banke, nego... Jesmo. Eto, bravo, čestitam još jednom, bilo je zanimljivo. Hvala. Osjećaj. Neki pomiješano, ali eto, drago mi je što sam danas imao malo više sreće od Ivice. Možda se nam u licu ne vidi, ali eto, ja sam sretan, drago mi je i ne znam više što bi rekao stvarno. Je li povlačim da Župljani mogu dobiti? Pa ne znam, mislim, dobili smo, ali... Ipak mi je pomogla molunska sreća. Tako da eto, na kraju je Pala zaslužan što sam ja ovo osvojio. Žao mi je, ali tako je. 12 izazova je stajalo na Marovom putu do pobjede. Od prvog izazova Crne kraljice, gdje je znakovito prvi prošao ciljem, do posljednje i jedine igre u kojoj je pobjeda bila najvažnija, Maro je pokazao snalažljivost, brzinu, snagu, preciznost, znanje, upornost i na kraju sreću. Sve ono što je bilo potrebno da bi se poslalo pobjednikom. Maro Sambrailo, prvi pobjednik Kono igara. Dragi gledatelji, sa ovom super uzbudljivom završnicom Kono igre su završene. Ali ako želite biti dio Kono igara,
Trknite na našu web stranicu i prijavite se za sezonu 2.